Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan školski sat. Svatko od nas ima svoje omiljene priče, bajke, likove, međutim, jeste li se ikada zapitali kako uopće priče nastaju? Odakle piscima ideje za vitezove, čarobnjake, vještice, dobre vile, razmažene princeze? S prvim jesenskim danima pojavila se jedna nova knjiga puna starih priča. Možda su to zapravo neke nove priče iz davnine. Donijele su ih mjesečeve sjene i čudesni sjeverozapadni vjetar. Nekad je noć pripadala bićima mraka, jagarima, kvatrima, mrakima. Nekad je cvijeće pripadalo vilama. Nekad su ljudi poštovali ono što ne razumiju i ne umiju, a vjetar je pričao i jednima i drugima. No danas ga rijetko tko čuje. Ljudi su se zaglušili bukom koju prave, a bića noći izbljedila su ispod ulične rasvjete. Srećom po nas, jedan dječak još čuje što vjetar zbori. Vjetar sa sjeverozapada nosi mu priče s Medvednice i Samoborskog gorja. Čujete li ih? U studiju je sa obronaka Medvednice doplahutao naš današnji gost. Može ovaj glagol doplahutao? Je li to dovoljno vilinsko, vještičje, arhaično? Vještiće je. I moja baka bi me tako pisala. Kasnije ćemo o vilama i vješticama. S nama je Zdenko Bašić, pisac i ilustrator. Evo, ja sam predstavio u uvodnoj najavi 2 knjige. Kako si postao pisac? Znaš li neki recept za pisanje priča? Pa teško mi reći da postoji recept, osim što treba ta mašta bujati, treba negdje od djetinjstva do danas bujati. Dobro. Evo, pa ja sam možda imao sreće da sam nekako odrastao u tim pričama koje su mi pričale bake od djetinjstva i tako da su ta mašta je mogla bujati, imala jako dobru i plodnu zemlju za to. Ali sad me zanima, jesi li ti zapravo samo prepričavao ili prepisivao, odnosno pisao priče koje si nekad davno čuo, ili su one samo bile osnova za nešto što si ti onda sam smislio? Ili ima i jednog i drugog? Ima i jednog i drugog, premda za mene je to bio jedan jako stvaran svijet. Meni su te priče bili pričane od djetinjstva i uvijek sam doživljavao da je to jedna strana prirode koja je bila realna. Mi smo se tamo igrali, mi smo tamo lovili pesiglavce, nevidinčiće, raznata bića. Tako da je u svakom slučaju ostalo taj jedan čvrsti element i kao takve impresije sam ja htio prenijeti to u ovoj knjizi. Znači nešto što je za mene bilo stvarno i osjećajno. Dobro, ali ipak su svi ti likovi i sve te priče su zapravo izmaštane, one se nikad nisu dogodile u stvarnosti, ili možda jesu? To je jako teško reći, jer svi ti stari ljudi su te priče pričali, znači te osnovne priče koje se pojavljuju kao nekakva tema i osnova i u mojim, su bili pričane kao nešto stvarno, nešto što stvarno postoji i oni kad su god pričali tim pričama su pričali zapravo međusobno, nisu pričali nama djeci. I to je za njih bio jedan jako Znači oni su vjerovali zapravo da je to stvarnost? Da. I evo još dan danas recimo nekih pravila se moja baka pridržava, na primjer u sumrak sprema veš. A što bi se dogodilo ako se veš posprema kasnije? Pa mraki se zavuku veš. Dobro, i što se dogodi onda s vešom nakon toga? Pa onda na taj način se može unijeti u kuću. Ti mraki, inače oni ne mogu preko praga ući i jedino se može na taj način da se podvuku ili nekome pod leđe ili se zavuku u veš. Možda je najbolje onda veš sušiti u kući. Ili po danu. U najavi sam također rekao da bismo možda te priče mogli nazvati nekim novim pričama iz davnine, što je usporedba sa Ivanom Brlić-Mažuranić i njezinim pričama iz davnine, pa možemo li malo usporediti neka mitološka bića, neke priče, situacije koje se događaju kod Ivane Brlić-Mažuranić i ove u tvojim knjigama? Postoji, da. Slični korijeni, slični arhetipi se pojavljuju i u ovom kraju u kojem ja živim, a i u pričama koje Ivana opisuje, dok su
pretpostavljam njene priče više bazirane na mitovima koje ona donijela iz nekakvog svog odrastanja u Gorskom kotaru, a i neke šire slavenske mitologije koje ona pokušavala oživjeti. A dok sam se ja zadržao na pričama, znači koje su meni pričale bake, znači jedno intimno i jako lokalno, to je zato se zove sjeverozapadni vjetar, jer je baš taj kraj u kojem sam ja odrastao. Je na sjeverozapadu Hrvatske. Da, sjeverozapadni dio Medvednice, evo ga, to je taj kraj. Imaš li ti neki svoj omiljeni lik? I je li taj lik iz ovih tvojih priča ili iz nekih možda opće poznatih priča kao što bi bili recimo Petar Pan, ne znam ili... Pa evo Petar Pan, to je definitivno moj omiljeni lik, ali baš kad se tiče ovih mitova i legendi, zapravo tu je, meni je zapravo omiljeno to što su te priče se dešavale u toj šumi gdje sam ja odrastao, znači tu na obroncima Medvednice kraj Zagreba, to nisu bili nekakvi Harry Potteri, nekakvi vilenjaci zmajevi iz Engleske ili Irske, nego sam ja to mogu tu po šumama tražiti, recimo to je ono što meni bilo interesantno. Dakle, dvije su knjige, prva je Sjeverozapadni vjetar, druga je Mjesečeve sjene. Možeš nam ukratko predstaviti koja je tematika jedne, koja druge knjige, koji su protagonisti, odnosno glavna lica? Protagonisti su, evo, to je taj znači, mitološki svijet tih naših narodnih predaja, na neki način. Sjeverozapadni vjetar je bio više zbirka koja se vezala za vilinska bića i elementarna bića šume. Znači to su nekakve više malo pozitivnije i priče koje su bile više vezane za ideale u toj ljudskoj prirodi i toj prirodi kao prirodi zemlji. A dok su Mjesečeve sjene ta druga zbirka koja se više veže za te tamne noćne sate, kada su nekakvi drugi zakoni, kada je sva ta pravila crno-bijelog se brišu, postaje ta nekakva siva zona di oni koji su dobri mogu biti zli, di oni koji su zli postaju dobri i onda je to jedna ovak malo mračnija tema. Koliko to ima veze, odnosno koliko je povezano sa filmskim žanrom koji je zadnjih godina vrlo popularan među mladima, a uključuje dakle razna čudesna mitološka bića? Pa mislim da je to je naša glad za tim našim podsvjesnim, arhetipnim i na neki način i duhovnim, koje možda ne dobivaju djeca više možda kao što su nekad dobivali. Recimo ja se sjećam, nama je to bila ta glad i mašta za tim neupisiva i zato smo i to toliko i upijali. I onda smo se poslije igrali i u principu naš cijeli svijet mašte je izrastao iz toga. Postoji dakle, i ako se ne varam, neke knjige postoje bakinih recepata koje si ti također koristio i koje si uključio dakle u ovu knjigu, pa ću ja pročitati jedan recept pa ga možemo kasnije prokomentirati. Dakle, što valja učiniti da se gospođe ne iznevjere? Uzmi 3 najduže kose od koje god ženske, sažgi ih u živoj vatri, posij ovaj pepeo na krevet ili dušek ili na stolac gdje će ležati ili sjediti tvoja žena, namaži također to mirodijama i gledaj dok gospođa ovdje sjedi da je kako valja zabavljaš i ako si sve to učinio, onda neće nikada čeznuti za drugim muškarcem i odbit će svakoga ako bi tko što tražio od nje. Misliš li da ovaj recept funkcionira? To treba isprobati. Jesi li probao neki od tih recepata? Pa ja mogu reći da smo mi ko klinci, čim smo našli tu knjigu, ja i moji prijatelji odmah počeli listati i isprobavati. I to nam je, ne znam, bio jedan doza zabave dobra. A danas mi je ono što mi je jako interesantno u tome ta neka neposrednost, iskrenost i zapravo duhovitost u njima. I to je jedan drugačiji pristup životu gdje nije samo matematički i gdje nije samo doktor tableta, nego nešto što se da namazat ko na kruh. A zar nema neki recept sa čarobnim kamenom, recimo kao što je ovaj, i onda ako pronađeš taj čarobni kamenčić, možeš poželjeti nešto i to će ti se ostvariti. Je li to istina? Pa recimo da. Ali malo je teži proces, kamen je malo manji jer ga Pjetao mora iznijeti. Pjetao? Nisam siguran za ovaj kamen. Ovoga nije Pjetao iznio, ali i uglavnom dok god taj kamen nosiš u džepu ili dok ga držiš u ruci, što god budeš tražio od nekoga, će ti biti ostvareno. To je kao nekakav svojevrstan kamen mudrac u našim krajevima i mogu čak i zlato napraviti. A jesi li ti kad probao tako nešto? Jesi našao kamen koji je iznio Pjetao? Pa, mi smo ga tražili, ali takvog pjetla nismo našli. Dobro. Čarolija koju možete pronaći na listovima ove knjige, a danas i u školskom satu, je pismo koje je Zdenko koristio, a to ćemo otkriti u nastavku. Obje knjige napisane su posebnim pismom. O kakvim se pismima radi, Zdenko? Sjeverozapadni vjetar pišem s tim svojim zapravo grafičkim oblikom nekakvog vilinskog pisma.
To je jedno pismo zapravo s kojim sam ja od djetinjstva. Pišem i nekako ga razvijam, to je moje osobno pismo, ali nikad ga nisam nikom dao i ostaje taj za neki svijet vila koji meni predstavlja. Dobro. A ko mali sam imao problema sa disleksijom i disgrafijom, pa sam zapravo s tim pismom sam se puno izvlačio, sam si zapravo bilješke sam pisao s njim. Tak sam prvo naučio možda pisati, evo recimo to tako. Je li bilo teško naučiti to pismo? Pa meni nije, meni je bilo lakše nego ovo normalna slova. A što ti je bila inspiracija za to pismo? Pa evo, opet mogu se vratiti na priče s kojima sam odrastao, bili i vilenjaci. Dobro, a kako netko tko nije naučio u mladosti to pismo kao ti, kako bi ga mogao naučiti? I može li pročitati knjigu ako ne zna to pismo? Pa ja vjerujem da neka bića mogu to pročitati, a sad ja to prvenstveno pišem zbog sebe da bi ja mogu pročitati neke stvari koje su meni bitne. Dobro, a druga knjiga Mjesečje veselje napisana je drugim pismom. Da, Vještiće pismo i to je znači ovaj gornji red. To je meni bila nekakva inspiracija zapravo, pošto su vještice u našim krajima bile nepismene i one su zapravo imale svoje simbole koje su si bilježili i postojala nekakav određeni simbol, recimo simbol za zemlju ili simbol za zimu, ali su one to često jako individualno shvaćale i onda su radili s tim križićima i kružićima svakakve oblike gdje su se zapisivale te svoje recepte, pa mi je bila ideja onda napraviti nekako vještiće pismo koje bi im u mojoj knjizi bilo. A možeš li nam malo objasniti, znači li svaki od ovih znakova jedno slovo ili znači nešto potpuno drugo? Kod vještica nisu slova, nego su baš simboli. Premda i uz simbol, znači svaki simbol je vezan za neko slovo, pošto i one miješaju nešto slično kao numerologija I što bi tu onda pisalo, recimo, ako ti to možeš vjerojatno pročitati? Ovo sam baš zapisao simbole, ovo je znači simbol za zemlju, ovo je simbol murska šapa, možda ću ga malo bolje napraviti. To je bio simbol za zaštitu, koji se baš tako morao raditi u jednom risu i stavljao se na vrata i na ulaze ili iznad ulaza ili ispod pragova za zaštitu od tih nekakvih mura ili tih negativnih bića koje su po noći znala dolaziti. A logika vilinskog pisma je ista ili drugčija? Slična, a premda je za svaki znak je jedan simbol, odnosno jedno slovo. I koja su ovo slova, ako nam možeš prevesti? Ja ne bi prevodio, jer to još uvijek ostavljam za... A možeš li nam barem onda, bilo na vještićem ili vilinskom pismu, napisati školski sat, da vidimo kako bi to izgledalo? Mogu, evo, to bi ovako nešto izgledalo. Ako se ne varam, to je vilinsko pismo. Je. Čisto uspoređujem čemu je sličnije. Ono zapravo po mene podsjeća na rast bilja. To je nekakva možda bila osnova. Školski sat, dobro, recimo da sam odgonetnuo. Zašto? Ako uzmete u ruke neku od Zdenkovih knjiga, vidjet ćete da one zapravo malo nalikuju na fotografske albume. Kako te fotografije nastaju, to ćete vidjeti u nastavku. Kako nastaju bajke i priče? Nestvarni prizori iz knjiga često su izmišljeni, ali mogu nastati u stvarnim ambijentima i sa stvarnim ljudima. Zdenko Bašić majstor je za priče o čudesnim i čudnovatim stvorenjima. Otkrio nam je kako ih stvara. Šaroliko društvo sastavljeno od prijatelja i majstora za fotografiju smjestilo se u idiličnom ambijentu zapuštenog starog grada u Podsusedu. I tu počinje preobrazba. Svoje prijatelje i suradnike Zdenko Bašić pretvara u vještice i neobične likove. Priča o stvaranju priče počinje. Hoću. Ali mislim... Gle, Maja je tako dobra vještica da je to za poluditi. Znaš ko neki onak... Joža. Mama, sin ti je uspio u životu. To si svi predomislili u ovoj fazi kad vide kad te radim podlogu. Gledaš sad ko onaj indijanac neki iz Long Rangera.
Čekaj, malo gusta. A ti okri se prejak. Idemo. Ne, možeš onak. To. Može i osim. Da. Ma ti onako. Jaki si? Koji spadalo. Ej, sam desila dojek i stojite sam malo dobro. Je li moguće da se ukaže? Ti Nina isto malo onak kisela. Nije. Ide samo ti. Svi ovi likovi pronaći će svoje mjesto na stranicama knjiga uz ispisan tekst o nestvarnom životu nestvarnih bića koja su stvorile vrlo stvarne osobe, jer bajke i priče možemo stvarati i sami. Malo digni. Eto. Sad spuštanje, 3-4 sat. 4 sat. Ajde, 3-4 sat. Ono što smo vidjeli u prilogu pokušali smo gotovo identično prenijeti u studio. Možeš nam malo opisati o čemu se radi? Pa moj nekakav light motiv za Mjesečeve sjene su zapravo bile fotografije i tu sam nekako zamislio osnovu od kud ću graditi ilustracije, jer sve te priče su mi na neki način bili kao nekakav stari fotoalbum za mene. Puno sjećanja iz djetinjstva, puno nekakvih tih crnih zakutaka požutelog papira i tu sam krenuo graditi. I onda su zapravo fotografije, ti likovi i kostimi su mi na neki način bili nešto građevno tkivo od kojeg sam krenuo graditi knjigu. Ali to, ako se ne varam, nije neki uobičajeni način ilustriranja knjiga, to je nešto drugačije i posebno. Pa da, evo, nadam se da je, to je na gledateljima da skuže, a meni je bilo jako drago. Jer, evo, mogu sam, zapravo, pristupio sam modelima kao lutkama i onda sam ih na taj način, Iva ih je fotografirala. Hvala ti što si predstavio gošću koja nam se pridružila. Dakle, s nama je Iva Lulić, fotografkinja. Ivana, možeš nam ti reći kako je nastala suradnja? Pa ja i Zdenko smo imali izložbu, ja sam imala izložbu fotografija Vila i Vilenjaka Artusa, a Zdenko je imao svoje ne Mjesečeve sjene, nego Sjeverozapadni vjetar u knjižnici Voltino i djelatnici knjižnice su nas spojili i upoznali i tako je nastala suradnja, evo, na vješticama. Dobro, i kakva su iskustva iz suradnje? Hoće li se suradnja nastaviti? Pa ja se nadam da da. Meni je bilo super, snimali smo u tom jednom selu Marigutiću u Zagorju, koji je baš totalno nekako se uklopio u te stare kuće, baš su pasale tim vješticama. Bili smo tamo 2 dana i eto, meni je bilo super. Osim u obliku i u formatu knjige, dakle ti si način na koji se baviš umjetnošću i pričama, dakle primijenio i surađivajući na nekim spotovima, navodno je i neka priča o snimanju filma, pa možeš nam nešto reći što će se dalje dogoditi s tvojim radom? Pa ja bi jako volio, evo, Sjeverozapadni vjetar je sad u jednom procesu zapravo pretvaranja u film. Radim intenzivno na scenariju i pripremi projekta za dugometražni igrani film koji će imati elemente naravno animacije, jer je to nekakva moja isto osnovna vokacija. Ali to je jedan dugotrajni proces koji traje i zapravo sad trenutno me beskrajno veseli i uživam u tom procesu. Dobro, Iva će vjerojatno surađivati u tom projektu ili nisam to smio pitati? Ja se nadam stvarno da Iva hoće surađivati i samo još nismo došli do te faze gdje bi na taj način još razvijali. Još smo na papiru i pišemo slova. Naši glumci u studiju imaju li neka mitološka imena sada ili imaju osobna imena? Mislite na vještice? Da. Nisu one glumci. Ovdje su ulozi glumaca. Da. Vještice zapravo nisu smjele imati imena, odnosno one su imale imena koje su se držala u tajnosti. Jer po jednom vjerovanju, kad bi neko saznao ime vještice, posjedovao bi njen duh, odnosno ona bi mu morala služiti u tom slučaju. Tako da su one jako svoje imena sakrivale, ko zmija noge, kako bi rekli.
A i u slučaju postojale su neke isto priče kad bi neko saznao vještiće ime i izgovorio, da bi se ta cijela vještica i cijele vještice sjelo, rasprsnulo u 100 vrana i izletilo na sve strane. A što bi se dogodilo ako bismo sada otkrili njihova stvarna imena? To ne bi nikako bilo dobro. Nikako. Uništili bi Čaroliju. Dobro, mi ćemo Čaroliju nastaviti, odnosno vratit ćemo se u Čaroliju, tako da ćemo zamoliti središnju vješticu koja sjedi nam nešto ispriča, odnosno pročita. Molim u ovoj malo kraćoj verziji. I za kraj jedna stara tajna. Odgovor na jako drevno pitanje. Kako prepoznati vješticu? Onu koja je zla od ona koja je dobra, mudra čarobnica. A tajna leži u ovome. Coprnica, ona koja je zla, za razliku od one mudre, uzet će sebi ono što i ne pripada. I to ne samo zlatne novčiće i dragocjene predmete koje lopov krade. Ona za sebe može ukrasti i snove, ljepotu, mladost, igru, ljubav i srce, um i pamet, a ponekad čak vrijeme i život. Premda će se zbog svega toga možda činiti neodoljivom, krasnom i divnom, sve to njoj ne pripada i mnogo će truda i snage morati uložiti da zadrži i uglanca sav taj sjaj i ukrase koje na sebi nosi. Ali kad prođe vrijeme, ništa od svega sa sobom s ovog svijeta neće moći ponijeti, niti najfinije mašne, niti najblistavije misli, jer njoj ne pripadaju. One koje su mudre imat će samo ono što same umiju stvoriti, što im je prirodno dano. I premda je to svima možda nevidljivo i neugledno, kad takva vještica napušta svijet, odlazi u miru, jer je njeno blago ukorijenjeno u duhu i u mudrosti koji ne propadaju s tijelom. Zahvaljujem i vješticama i Ivi i Zdenku na sudjelovanju u školskom satu. Želim vam puno uspjeha u vašem daljem radu. Malo mi je čudno kako me ove vještice gledaju, pa ću se ja okrenuti u kameru i reći najavu. Nadam se da mi se ništa neće dogoditi. Mi se iz Čarolije vraćamo u stvarnost, točnije ja vas podsjećam na nagradni projekt Uhvati stvarnost u kojem vi snimate dokumentarni film. A ako ste sve radili po redu i planu, sada biste trebali biti u montaži i zato slijedi jedan mali šalabahter u obliku priloga da vam pomogne u montiranju vašeg dokumentarnog filma. Za vrijeme priloga uspjeli smo postići vječni dogovor s vješticama i naime neće bacati uroke na našu emisiju, tako da školski sat možete redovno i bez bojazni pratiti. Bilo je to sve od nas za danas. Ako ste nešto propustili, pronađite nas na portalu HRT-a među emisijama na zahtjev. Uostalom možete komunicirati s nama i putem Facebooka ili nam pisati na našu adresu elektroničke pošte školski_sat@hrt.hr.